Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Požega i njena poznata staza Glavica udomili su sudionike četvrte ovogodišnje utrke za prvenstvo Hrvatske u motociklizmu. Obnovljena, zahtjevna i dobro uređena staza primila je sudionike u klasama 80 kubičnih centimetara, 250 i superbike. Lijepoj atmosferi pridonijeli su i trenkovi panduri, a domaćin predvođen Krešimirom Pavelićem u proteklih je 3-4 mjeseca učinio izuzetno puno na opremanju staze, na inovacijama koje su sve skupa donijeli jednu vrlo ugodnu atmosferu u Požegi. Naravno, bili su tu i Vilko Sever, gospodin Slavko Degoricija, čelni ljudi Hrvatskog automotoškotskog saveza. Evo nas na startu skupine do 80 kubičnih centimetara. Na trenutak ste vidjeli Boška Tomekovića sa startnim brojem 21, a ovo je vodeći nakon dvije utrka, Zlatko Ivančan, koji je pobjedio u prva dva nastupa. Predstavili smo vam i Krešimira Pavelića sa startnim brojem 18. Najbolje vrijeme na treningu Luigi Aljinović, međutim vidite da je on imao poteškoća sa svojim motorom neposredno uoči samog starta. Aljinović je na treninzima bio uvjerljivo najbolji i dosegao brzinu u prosjeku oko 100 km na sat. Dakle, 19 torica sudionika u kategoriji do 80 kubičnih centimetara, poteškoće sa startom i na kraju uslijedio start. Broj 21, Boško Tomeković krenuo je prvi, a poteškoće za Luigija Aljinovića. U poretku prvenstva Hrvatske, Ivančan 57 bodova, dvije pobjede, jedno drugo mjesto, Aljinović 35 bodova, prva pobjeda, ona u Virovitici. Na prvom zavoju je to brojnost natjecatelja, pa i prvi lakši pad, ali naravno cijela skupina nastavlja borbu. Trku je poveo Boško Tomeković, vidjet ćete ga dakle sa brojem 21, a dvojica favorita, Ivančan i Aljinović, nalazili su se u drugom dijelu natjecateljske kolone. Evo prvoplasiranog, zatim sa startnim brojem 9, Ringwald na drugoj poziciji, pa onda iza njih slijedi startni broj 2, Keletić, pa domaćin Krešimir Pavelić. To je bila osnovna skupina koja je u prvom dijelu staze diktirala tempo, predvođena Boškom Tomekovićem. Boškom Tomekovićem koji je najveći uspjeh postigao na nagradi Kvarnera osvajanjem drugog mjesta, a u ukupnom poretku našeg prvenstva nije na dijelu treće i četvrte pozicije. Ivančan stalno oko 6. mjesta, Aljinović tek negdje 10. i 11. I evo trenutak kada se domaćin Krešimir Pavelić probija sa 4. na 3. mjesto, dakle ispred njega su ostali u tom trenutku na polovici staze još samo Tomeković i Ringwald. Čovjek koji naravno najbolje poznaje stazu je Krešimir Pavelić, koji je puno radio na njoj. Vidimo prvoplasiranog Boška Tomekovića koji je ostvario prednost od 10 sekundi pred ostalima i bilo je jasno da će zabilježiti svoju prvu pobjedu u ovoj sezoni sa startnim brojem 18. Vidimo da se Pavelić probio sada na drugu poziciju, iza njega je Darko Keletić. 5 krugova do kraja, trebalo se voziti 12, vozilo se 10 zbog ponovljenih startova, jer vozači još nisu spremni na novi europski način, dakle i uz zastavicu i uz semafor startati, ali bolje da se ide naprijed prema europskim kriterijima nego prema onim zastarjelim. Završnica utrke, još jednom vidimo Krešimira Pavelića, Sokol Požega, tu je i Stjepan Ringwald kojeg je Pavelić uspio obići, Ringwald mu je uzvratio, ali na kraju Ringwald odustao. Ulazimo pred sami cilj, prvo mjesto za Boška Tomekovića, Falkom Kloštar Podravski, zatim drugo mjesto za Krešimira Pavelića, domaćina, i treće za Darka Keletića. U ukupnom poretku Ivančan je ipak zadržao vodstvo, ima 70 bodova. Evo nas sada kod sudionika u klasi 250 kubičnih centimetara sa startnim brojem 7 je Dražen Srdoć, trostruki pobjednik svih dosadašnjih utrka, startni broj 1, Biljenko Nervo, prva Hrvatske, dakle branitelj naslova. U prvom redu uz njih je još i
Sreten Vasić, dakle to su vozači koji su ostvarili najbolja vremena na treninzima. Najbrži Miljenko Nervo 116 km na sat, Srdoć tek nešto sporiji, Vasić na trećoj poziciji. Inače, u prvenstvu Hrvatske Srdoć 3 pobjede, maksimalnih 60 bodova. Vidimo sada Srdoća i Nerva, ponovit ću još jednom, Nervo broj 1, Srdoć broj 7, koji su vodili najveću borbu, s tim da je trku poveo Srdoć i vodio u prvom dijelu. Evo upravo vidimo prvu dvojicu, zatim Sreten Vasić koji pomalo zaostaje ali drži treću poziciju, iza njih najlazi sa brojem 8 Zoran Majcan i skupina ostalih vozača u kategoriji 250 kubičnih centimetara. Srdoć u vodstvu, a Nervo stalno smanjuje i do završnice očekujemo rasplet. Što se Nerva tiče, ima dva druga mjesta u prvenstvu, jedno peto sa 45 bodova na drugoj poziciji. U jednom od zavoja došlo je do malog sudara između startnog broja 5, to je Damir Štriba i Stjepana Butorca, međutim obojica će nastaviti utrku, a u međuvremenu Vasić drži treću poziciju. Treba razriješiti samo problem ko će pobijediti, da li po četvrti puta Srdoć ili pak Miljenko Nervo. Miljenko Nervo, prvi hrvatski motoklub Zagreb, Srdoć je član HB Kastva. Evo nas u završnici kada je u jednom trenutku zaprijetio Nervo, sasvim se približio, to su već situacije tri kruga prije kraja i ono što smo pretpostavili da bi se moglo dogoditi, dogodilo se da Nervo i preuzne u jednom trenutku vodstvo. Sada u ovom trenutku je to obilaženje zaostalog vozača, Srdoć ispred Nerva, međutim izuzetno mali razmak. Naše su tri kamere pokušale zabilježiti najzanimljivije trenutke, međutim na nekim dijelovima je bilo, kažu, i bliski susreta, dakle i odgurivanja dvojice ponajboljih, a posljedica toga bit će događanja nakon završetka trke. U zadnja tri kruga izmjenjivali su se u vodstvu Nervo i Srdoć. Ovo je pozicija u kojoj je još uvijek Srdoć na vodećem mjestu. Vasić zaostaje, ali drži treću poziciju. Zatim iza njih je bio na četvrtom mjestu Zdravko Matulja, ali Matulja je bio u vojsci cijelo vrijeme i ovo mu je prvi nastup u sezoni. Startni broj 17, Dragutin Pavlović, koji je držao peto mjesto. Zatim su tu sa brojem 11 Šegović, Edvard Šegović i Siniša Pavlović. Svi su iz Kloštra Podravskog koji je ovdje imao čak četvoricu natjecatelja. Situacija u kojoj je Nervo sada na vodećoj poziciji, odlaze na sljedeći zavoj. Stalne izmjene u sama zadnja tri kruga. Sada pak ponovo Srdoć vodi. Dosadašnje trke bile su u Virovitici, pa onda nagrada Kvarnera i Križevci. Oni su se inače sudarili na prvom nastupu u Virovitici, optuživali jedan drugoga. Na kraju ove trke prolazi prvi ciljem Srdoć ispred Nerva. Treće mjesto za Vasića, međutim dugo se nije znalo službene rezultate. Četvrti je bio Matulja, peti Majcan. Jedna sada rasprava između Srdoća i Nerva, ko je koga odgurno. Obojica su napisali proteste. Žiri je dugo raspravljao da bi na kraju dao rezultate kakvi su postignuti, a onda će kasnije komisija odrediti stvarni poredak u ovoj posljednja skupina. Vozači Superbajka nastupili su u zadnjoj vožnji sa startnim brojem 5. Robertino Radman, drugi po vremenu na treninzima, kraj njega sa desne strane Josip Drmeš, vidjet ćete ga, najbrži na treningu. Obojica su članovi Kastva, obojica sa Hondama, s tim da je Drmeš vozio 124 km na sat u prosjeku,
A sa startnim brojem 1, domaćin na Kawasakiju, Drago Josipović, član Sokola iz Požege. Dakle, to su trojica najboljih sa startnim vremenima na treninzima. Mala egzibicija jednog od onih koji su iz pozadine, Miroslav Škaro na Kawasaki. Od samog starta iskoristio je situaciju koja mu se pružila Josip Drmeš. Josip Drmeš, 124 km, kažem, na treningu, u prosjeku, poveo je utrku. Iza njega bio je Drago Josipović, pa onda na trećoj poziciji Miroslav Lesički, četvrto mjesto za Željka Štimca, pa onda slijedi Zoran Šeović. Međutim, treba reći, dok vidimo sada već dosta uvjerljivo vodećeg Josipa Drmeša, iza koga ide Josipović, pa sa startnim brojem 9 Lesički i naravno ostali, da je trka protekla bez nastupa vodećeg u ukupnom poretku. Naime, Zdravko Leljak jučer je trenirao, imao tek sedmo vrijeme, velike poteškoće sa motorom i odustao je od današnjeg nastupa. Leljak je inače pobjednik na dvije od tri dosadašnje trke. Drmeš je pobjedio na drugom nastupu u Rijeci, Drmeš koji vodi u ovoj utrci. Znači, Leljak dvije pobjede, Drmeš jedna, ali Drmeš je bio dva puta na drugim pozicijama i ukupnom poretku hrvatskog prvenstva zaostajao za Leljakom. Samo tri boda, dakle, Drmešu velika prilika, a vidimo ga da uvjerljivo vodi, da dođe do novih 20 bodova. Evo Drmeša koji prolazi startni broj 20, to je Igor Zubić, vrlo brzo u trci koja je trajala 16 krugova. Drmeš ostvaruje prednost, evo borbe za drugu poziciju između broja 1 Josipovića i Željka Štimca. Željko Štimac i Josipović borba za drugu poziciju, a otpao je iz te borbe Miroslav Lesički. Bilo je očigledno da će prvo mjesto pripasti Drmešu, borba pak za drugu poziciju između Josipovića i Štimca. Drmeš grabi ka svojoj drugoj pobjedi i očiglednom preuzimanju ukupnog vodstva zbog nenastupanja Leljaka. Inače će se ove sezone voziti šest trka, dakle Drmešu sigurna pobjeda, a na drugom mjestu uspio se probiti Željko Štimac iz Kloštra Podravskog, član Falkona, Drago Josipović domaćin iz Sokola na trećoj poziciji. U ukupnom poretku prvenstva Hrvatske Drmeš uvjerljivo najbolji sa 74 boda. Na drugoj poziciji ostao je Leljak, Štimac se približio na zaostaje samo 2 boda, ima 55. Proglašenje u skupini Superbike, Drmeš, Štimac i Josipović. Drmeš vozi za Kastav, nagrada uruče gospodin Slavko Degoricija, inače Drmeš Karlovac. I Josipović kao domaćin na trećoj poziciji u kategoriji Superbike. Ovdje je volonterima da je ovo prvenstvo Hrvatske uspjelo, kao što ste vidjeli sami ovdje prisutni. I eto, dakle, štovani gledatelji, pobjedama Josipa Drmeša, Dražena Srdoća i u najmanjoj kategoriji Boška Tomekovića završena je nagrada Požege u motociklizmu. Još su dvije trke u ovogodišnjem kalendaru prvenstva. Doviđenja.